I gledatelji Hrvatskog radija iz Frankfurta i Croatia Presse, mi se nalažemo večeras uživo u Stuttgartu na koncertu Marka Perkovića Thompsona, koji će nam dati ekskluzivnu izjavu za naše portale u Hrvatskoj i svijetu. Za večer svima koji nas slušaju i koji su prisutni večeras u studiju sa nama.
gitara, prateći vokal, Tiho Orlić. Solo gitara, dragi naš Tomislav Mandarić. Na bubnjevima. Damir Šomen, gdje sam njemu? Imamo još dvojicu bez koje nikako ne možemo. Gori su oni, jedan radi aranžirala svjetla, zove se Reno, pljesak i njemu. I naš Valentino radi sound, njemu pljesak. Eto, sad smo se svi predstavili. A sad ćete vi otkrivati ovaj refren. Prije toga da vidimo ruke, prijatelji. Idemo! Vjetrezina. Gdje sam rođen? Tu, onesi. Bravo! Hvala, dragi prijatelji.